Poštovane članice i članovi, kao što znate, danas je nastavak našega unutarstranačkog procesa koji je zbog pandemije virusa COVID-19 bio prekinut u proljeće ove godine. Smatram da je izrazito važno da dovršimo unutarstranačko preslagivanje, da iznjedrimo svoje nove stranačke dužnosnike. To je važno kako za unutarstranačku demokraciju, tako i za legitimitet koji je potreban našim novim kandidatima na izborima koji nam dolaze u srpnju iduće godine. Nakon što se formira Gradski odbor HDZ-a, planiramo jednu konsolidaciju i stabilizaciju, uvođenje mira kako bi se mogli adekvatno pripremiti za izbore koje nam dolaze iduće godine, na koju ćemo građanima grada Zagreba ponuditi najbolju listu za gradsku skupštinu i najbolju kandidatkinju ili kandidata za gradonačelnika grada Zagreba. Ujedno koristim priliku da vas zamolim da se pridržavate epidemioloških mjera i epidemiološkog okvira koje je izdalo naše Središnje izborno povjerenstvo i da izvršite svoju unutarstranačku dužnost do danas 19 sati.